Danas vas vodim u sunčanu Španjolsku i govorit ću o književniku Arturu Perezu Reverteu. Jedan je od najpopularnijih suvremenih španjolskih pisaca koji je stekao i svjetsku slavu, a djela su mu prevedena na preko 40 jezika. Novinar i književnik Perez Reverte rođen je 1951. u Kartaheni. O njegovom djetinjstvu i odrastanju, nažalost, nisam pronašla nikakve podatke, ali sa svih 60 književnika koje sam do sada predstavila, dijeli ga ljubav prema čitanju, i to od najranijeg djetinjstva. Rastao sam sa knjigama, a danas ih imam oko 30.000. Svakog dana čitam Vergilija, Homera, Konrada. To je kao da idem u teretanu. Tako ja jačam mišiće, rekao je u jednom intervjuu. Reverte je završio studij novinarstva i počeo pisati za novine i time se bavio 10 godina, a onda je postao ratni dopisnik Španjolske nacionalne televizije. Pratio je sukobe i ratove širom svijeta, izvještavajući iz bojišnica, a naročito ga je obilježio rat u Eritreji, kada se mjesecima nije znalo gdje je, a spasili su ga prijatelji gerilci. O tom iskustvu nije nikada detaljno pisao ni govorio, ali od tada uvijek kaže da bi bio u stanju ubijati kako bi spasio svoj život. Za nas je zanimljivo da je tijekom Domovinskog rata izvještavao iz Hrvatske i iz Bosne. S vremenom su ga odlasci na ratišta zamorili, pa je trajno napustio novinarski posao i počeo pisati romane. Prvi roman, Husar, tiskan je 1986. a događa se u doba napoleonskih ratova i uspjeh koji je s njim postigao potaknuo je hrabro Revertea da nastavi pisati. Slijedi čitav niz romana, od kojih se naročito ističe serija od 7 romana o avanturama kapetana Ala Tristea, koji je u Španjolskoj, a kasnije i u svijetu postigao neviđen uspjeh. Lik Diega Ala Tristea sličan je Sherlocku Holmesu i Hercule Poirotu, a radnje je smješteno u Europu 17. stoljeća. Čitatelji su rado prihvatili ove povijesno-detektivske romane i stalno tražili nove nastavke. Zanimljivo je da je prvu knjigu avanture kapetana Ala Tristea Reverte napisao zajedno s kćerkom koja je u to doba bila tinejdžerica. Po romanu Ala Triste snimljen je film sa poznatim glumcem Vigom Mortensenom u glavnoj ulozi. Romani Prevertea popularni su širom svijeta, a donijeli su mu i mnoga španjolska i međunarodna priznanja i nagrade. Tako je Reverte 2003. postao član Španjolske akademije te počasni doktor sveučilišta u Kartaheni, a nagrađen je visokim francuskim odlikovanjima i proglašen vitezom. Dobitnik je čitavog niza međunarodnih nagrada za detektivske romane, 2015. proglašen je kolumnistom godine, a dobio i premiju Liber, najprestižniju nagradu hispanoameričke književnosti. Kao pobornik modernih tehnologija, već godinama Reverte je aktivno prisutan na društvenim mrežama, pogotovo na Twitteru. Kada je 2016. proglašen osobom godine, održao je upečatljiv govor u kojem je ustvrdio kako je internet ima duboko demokratsko značenje i kako je omogućio da se čuje glas svih onih koji nemaju novac, moć ni vlast. Po njemu, blogovi i blogeri su slobodni glasovi u današnjem svijetu koji nekada nisu postojali. Reverte je pokrenuo i uređuje španjolsku književnu web stranicu Zenda. Arturo Perez Reverte napisao je 36 romana i 5 zbirki novinskih kolumni. Autor je nekoliko knjiga za djecu, a meni je posebno zanimljivo njegovo sudjelovanje u projektu popularizacije školske lektire. On je skratio i djeci prilagodio Cervantesovog Don Quixotea. I bilo bi baš zanimljivo pročitati kako bi netko od naših suvremenih književnika, na primjer Gavran ili Baretić ili Tomić, olakšao i uljepšao hrvatskoj djeci čitanje naših klasika. Po Revertovim
knjigama snimljeno je više od 10 filmova i nekoliko televizijskih serija. Arturo Pérez Reverte živi između Madrida i rodne Kartagene, odakle se često zna potpuno sam otisnuti jedrilicom na more. Prijatelji Reverte opisuju kao energičnog, borbenog, buntovnog, nonkonformistu, ponekad grubog, ali uvijek samokritičnog čovjeka koji uvijek govori bez dlake na jeziku. Njegov bliski suradnik rekao je: Arturo je jedan od onih likova koje zavolite ili smjesta zamrznite. On je zapravo neka vrsta vjeverice, onako mršav, žilav, nervozan, neprestano u pokretu. Kao čovjek on je briljantan i zabavan, ali zna biti iritantan. A kao pisac on je radikalan, strastven, zabavan i genijalan. Ovaj prije svega uspješan pisac, koji od svega što dotakne napravi bestseller, često izaziva ljubomoru svojih kolega u Španjolskoj. U svojim romanima on vješto kombinira povijest, intrige i zavjere, akciju, avanturu, ljubav, pa čak i gotovo metafizička razmišljanja. Sve to napisano je odmjerenim i elegantnim stilom, uz žive opise i do detalja pedantno oživljenom povijesnom pozadinom. Revertove romane čitaju ljudi svih uzrasta koji često čekaju u dugim redovima kako bi dobili njegov potpis na knjizi. Ja sam čitatelj koji piše knjige, kaže za sebe Reverte. Da sam samo pisac, bio bih mrtav, bio bih teoretičar, suhoparan i dosadan. Živ sam kao pisac upravo zato što sam čitatelj. I još dodaje: nijedna moja knjiga nije ista. Htio sam probati sve, pisati kao Dima, kao Agatha Christie i kao Conrad. Želio sam dotaknuti mnoge teme, biti uvijek drugačiji, a pritom pazim na svaki detalj, jer ako niste pažljivi, moglo bi vam se lako dogoditi da stvorite nedovršenog monstruma. Za mene pisanje je život, i to dobar život. A književnost je, po mom mišljenju, jedina utjeha, jedini pravi analgetik. Ona ne uklanja uzroke boli, ali nam je pomaže izdržati. A sada nešto o romanu Učitelj mačevanja. Knjigu Učitelj mačevanja Arturo Pérez Reverte napisao je 1985. a tiskana je 1988. i svojem je autoru donijela priznanje i slavu. Španjolski časopis El Mundo uvrstio je među 100 najboljih djela 20. stoljeća napisanih na španjolskom jeziku. Knjiga je kod nas prevedena 2000. Gotovo svi romani Artura Pereza Revertea su povijesni romani u kojima on pokušava što vjernije rekonstruirati stare, tradicionalne i zaboravljene običaje i vrijednosti, a to su prije svega čast i odanost moralnim idealima. Oni krase i glavnog junaka knjige. Učitelj mačevanja Don Jaime Astarloa čovjek je u čijoj kući je vrijeme zauvijek stalo. Na povijesnoj pozornici Španjolske sredinom 19. stoljeća, u doba kada se kuju republikanske urote za svrgavanje omražene kraljice Izabele II., Arturo Pérez Reverte spretno oživljava davno nestalo vrijeme, vješto zadržavajući pozornost čitatelja i stranice u stranicu. Trajno ćemo zadržati u sjećanju čudesan lik ostarjelog učitelja mačevanja, po svemu sličnom Cervantesovom Don Quixoteu, za kojeg će jedan njegov prijatelj kazati da svoje vjetrenjače nosi u sebi. U vrijeme velikih i sudbonosnih društvenih prevrata, Don Jaime živi potpuno nesvjestan političkih urota koje se pletu oko njega. Njegova jedina želja jest živjeti u miru i biti častan i pošten. U svijetu ubojica, zločinaca, lihvara i ucjenjivača, u kojemu svaki čovjek ima svoju cijenu i može biti kupljen, ni dvoboj se više ne vode časno, s mačem u ruci, nego se rješavaju na brzinu prljavim i bučnim pištoljima.
Umjetnost mačevanja, ta časna vještina pada u zaborav, a mladići se njime bave iz hobija, smatrajući ga sportom, a ne načinom razumijevanja života. Don Jaime, jedan od rijetkih preostalih majstora učitelja mačevanja, jedva preživljava davajući satove nekolicini učenika i svom prijatelju Markizu Alumbresu. Svo slobodno vrijeme on provodi opsesivno pokušavajući pronaći i kreirati savršen napad koji će biti njegovo životno djelo. A onda se u životu siromašnog učitelja mačevanja iznenada pojavljuje zagonetna i prelijepa žena Adela de Otero, koja želi od njega učiti, a prije svega naučiti njegov poznati nezaustavljivi potez ubod od 200 škuda. Don Jaime je uz okljevanje ipak pristao poučavati Adelu, i to ne zbog novca, nego zbog naklonosti i ljubavi koju počinje osjećati prema toj neodoljivoj neznanki. Od tog trenutka on će biti uvučen u vrtlog intriga, zavjera i smrti. Reverte nas sigurnom rukom vodi sve do ozbiljnog zapleta i elegantnog i senzualnog dvoboja učitelja i učenice koji će nas ostaviti bez daha. Sasvim je očito da se pišući ovu knjigu autor zabavljao svjesno ponašajući stil i atmosferu starinskih povijesnih romana u maniri jednog Dima, Salgarija ili Scotta, a pritom zabavlja i nas, koji smo se već više manje odvikli takve vrste književnosti, potpuno zaboravljajući koliko nas je nekada oduševljavala. Prilično vjerno Reverte uspjeva rekonstruirati način govora, tipične razgovore i povijesnu pozadinu društvenih sukoba i previranja, pa čak i atmosferu Madrida s kraja 19. stoljeća, u doba kada je taj grad danju bio bučan i živ, a noću mračan, tajanstven i opasan. Roman kojeg neki smatraju parabolom o moći novca, političkim ambicijama, izumiranju vrijednosti, časti i odanosti pri kraju 19. stoljeća, pruža nam sugestivnu sliku političkih zavjera i zločina hladnim oružjem, oštrim čelikom Floreta. Kao dodatnu zanimljivost napominjem kako svako poglavlje romana nosi ime pojedinog mačevalačkog poteza, uboda i figure. Sjajna atmosfera, intrigantni događaj i fascinantni lik glavnog junaka, dirljivo odanog starim vrijednostima, jedinog preostalog viteza Don Jaimea Astarloa, čine ovo putovanje kroz povijest neodoljivim, pa nije ni čudo da je roman Učitelj mačevanja popularan širom svijeta. A vječni nostalgičar za prošlim vremenima, Perez Reverte kaže: "Ja sam u neprestanoj potrazi za Španjolskom kakva je bila, kakva je mogla biti i to nije nikada postala. Jedino za čime žalim u ovom svijetu je to što je zaboravljeno fino ponašanje. Danas kao da je sve postalo prosto i grubo. Ako danas za nekoga kažete da je gospodin, ljudi misle da se šalite." Sada jedan odlomak iz knjige Učitelj mačevanja. Ne znajući točno zašto, učitelj mačevanja osjeti kako ga obuzima sjeta. Zbog svojeg karaktera, sklonijeg uživanju u prošlosti nego razmišljanju o sadašnjosti, stari je učitelj volio u samoći maštati o vlastitim čežnjama, ali u tišini, tako da mu to nije pričinjalo nikakvu gorčinu, nego naprotiv, dovodilo ga u stanje ugodna sanjarenja koje bi se moglo opisati kao slatko-gorko. Svjesno se tako zabavljao, a kada bi neočekivano odlučio otjelotvoriti svoje tlapnje, obično bi ih svodio na oskudnu osobnu prtljagu, jedino bogatstvo što je bio u stanju prikupiti za života koje će sići s njim u grob i nestati istodobno s njegovom dušom.
U njoj je zatvoren čitav jedan svijet, brižljivo čuvani osjećaj i sjećanja. U to se Jaime Astarloa pouzdavao kako bi očuvao ono što je nazivao smirenošću. Mir u duši, jedino znamenje mudrosti kojemu ljudska nesavršenost može težiti. Cijeli život pred njegovim očima, miran, širok i već konačan, tako malo izložen neizvjesnosti, poput rijeke u posljednjem dijelu toka, već pred ušćem. A ipak, bilo je dovoljno da se slučajno pojave ljubičaste oči, pa da se krhkost unutarnjeg mira pokaže u svojoj uznemirujućoj prirodi. Bio je to odlomak iz knjige Učitelj mačevanja Artura Perez Revertea.